Svečano otvorenje nove riječke operne sezone u HNK Ivana Plemenitog Zajca rezervirano je za ponedjeljak 3. listopada. Svjetski popularan i razvikan Goetheov Werther premijerno će se izvesti u 19.30, a tri su razloga zašto sezona počinje upravo njime. Jedino ovaj o čemu sam i počeo govoriti, a to je da pokušavamo u Rijeku vratiti neke operne naslove koji su predugo bili zanemareni u repertoaru riječke opere. Drugo je da pokušavamo predstaviti redatelja koji nisu do sada nikada ili već dugo predstavili svoje estetike u Rijeci. I treći su mladi pjevači. Odnosno solisti za koje sam redatelj Fabrizio Melano tvrdi da su zbog svoje energije i pjevačkih sposobnosti najbolji s kojima je surađivao pri režiranju Werthera. Novoga puta u fokusu će biti psihološka karakterizacija likova ponajprije glavnog, dok će romansa biti u drugom planu. Ovo je zapravo priča o zločudnom narcisu koji uništava sebe i sve oko sebe. Fokus je isključivo na karakterima, ništa drugo neće biti u centru pažnje. Bez dekoracije, malo rekvizita, ali dobra rasvjeta i ništa drugo. Dirigent opere Riječkog kazališta Vile Matvejev obećaje spoj elegantne i snažne glazbe. Ljudi mogu očekivati emocionalnu performansu. Glazba će biti puna prelijepih melodija koje diraju srce i emocije. Stoga iz kazališta poručuju da se preventive radi ponesu rupčići. U ponedjeljak na premijeri publika će po prvi puta sjediti u posve obnovljenom parteru, a nakon opere jednom gledatelju uručit će se poklon paket karameliziranih bombona sponzora ove opere.